Prema pismu, koliko je, što je Isus tri puta navještao, čuli smo odgovor, navještao je svoju smrt. Ko se slaže s time, neka digne ruku. Ko se ne slaže s time? Znači, ostali, ko se ne slaže? Molim? Znači, suzdržani. Dobro, ovi odgovor nije točan. Vidjet ćete zašto. Ajmo mi u ovaj prvi slučaj. Nakon u Matej 16. poglavlje. Otvorite svi. Vidjet ćete zašto vi koji ste digli ruku niste bili u pravu. A zapamtit ćemo da je Judita bila prva koja je pokrenula ovo. Jer da je neko rekao nešto drugačije, pretpostavljam da bi isto tako digli ruku i složili se. Vidjet ćete zašto. Ovo je bio jedan mali eksperiment, ali vidjet ćete što će nam taj eksperiment potvrditi. Znači, čitamo Matej 16. poglavlje od 21. stiha. Ali prije ovog 21. stiha, dakle, dogodilo se to priznanje i Petrovo i ostalih učenika da je Isus Krist, sin Boga živoga, i na temelju tog priznanja Bog na temelju tog priznanja će graditi svoju crkvu na Isusu Kristu, ne na Petru, naravno. Ali nas sada zanima ovaj odjeljak koji slijedi nakon ovoga. Čitam od 21. pa do 23. Od tada počne Isus izlagati svojim učenicima da mora ići u Jeruzalem, gdje će mnogo trpjeti od starješina, glavara svećeničkih i književnika, da će biti ubijen i da će uskrsnuti treći dan. Petar ga povuče na samo i počne ga odvraćati riječima: nek ti Bog bude milostiv, gospodine, Bože sačuvaj, tebi se tako što ne smije dogoditi. On se okrenu Petru i reče: Sotono, idi mi s očiju, ti si sablazan za me, jer tvoje misli nisu Božje, već ljudske. Pomolit ću se. Gospodine Isuse, trebamo Tvoga duha da nam pomogne. Ne želimo, gospodine, ništa podrazumijevati da znamo, jer Tvoja otkrivenja su uvijek svježa. Toliko je blaga u Tvojoj riječi da živimo ovdje još stotine godina ne bismo istražili. Ali hvala Ti što si nam otkrio najvažnije, najvrijednije, i što nam od svog biserja iznova otkrivaš i dalje. Ali ne da bi to bilo samo zbog našeg znanja, nego zbog našeg života koji je ugodan tebi. Molimo za tvoje vodstvo u tvome imenu, Isus Krist. Amen. E, pogledajte sad ovaj 21. stih. Znači, od tada počne Isus izlagati svojim učenicima da mora ići u Jeruzalem, gdje će mnogo trpjeti od starješina, glavara svećeničkih i književnika, da će biti ubijen i da će uskrsnuti treći dan. U drugim prijevodima kaže da od tada Isus počne objašnjavati, tumačiti, upućivati. Znači, on ih počne upućivati, počinje obrazlagati što? Da mora ići u Jeruzalem i da će se u tom Jeruzalemu dogoditi muka, trpnja, da će ga ubiti i što? Da će poslije toga i uskrsnuti. Zbog toga nije točno, pogledajte ovu treću stvar, no, da će uskrsnuti. Ja sam postavio bio pitanje što je Isus tri puta navještao. Dobili smo odgovor da će navještao svoju smrt. Je li to bio odgovor? Jest. To je nepotpun odgovor. I upravo se dogodilo njima ono što se dogodilo i mnogima od nas, da smo čuli samo ovo prvo, da će biti ubijen.
Tri puta je navještao svoju smrt. Tri puta je navještao svoju smrt i svoje uskrsnuće. To je točan odgovor. Ajmo sad ovako. Gledajte, zamislimo tu situaciju. On je počeo to sve skupa izlagati. I ja vjerujem da je to bilo, to Isusovo obrazlaganje, objašnjavanje, da je bilo slično obrazlaganju onoj dvojici učenika na putu za Emaus nakon Isusovog uskrsnuća, kada im je objašnjavao što je sve o njemu prorečeno. I kaže, i krene od toga, toga i toga, i sve je polako na tom dugom putu pješke objašnjavao. I ovdje kaže, on je ovdje počeo obrazlagati, objašnjavati da mora ići u Jeruzalem, ali on je to objašnjavao zašto mora ići u Jeruzalem. Što im je dakle objašnjavao? Ništa što je van onoga zapisanoga ovdje. Pa je, ja vjerujem, objašnjavao tu crvenu nit. Tu crvenu biblijsku nit. Počeši od Adama i Eve koji su bili ogrnuti krznom. Bog ih je zaštitio. Znači, Bog je morao prinijeti, žrtvovati životinju. Puštena je krv da bi oni bili zaštićeni sad, kad su bili otjerani iz Edenskog vrta, ali je na njih stavio jedan vid zaštite. To je praslika onoga što se kasnije trebalo dogoditi. To je u Postanku 3 čitamo. Zatim, on je objašnjavao zasigurno priču o Abrahamu koji je išao žrtvovati svoga sina Izaka, je li tako, u Postanku 22. poglavlje. Ali u zadnji trenutak ne diži ruku svoju. Otac čuje glas Oca Nebeskoga. I taj Otac Nebeski jednoga dana će dignuti ruku na svoga sina zaista. Jedan umjesto svih. Vjerujem da je Isus o ovim stvarima njima pričao. Zatim je pričao o paskalnom janjetu one noći u Egiptu prije nego su izašli i o krvi kojom su morali namazati nadvratnike svojih kuća, svojih vratiju. Jer ondje gdje Bog vidi tu krv, to će biti pošteđeno. Tako je bilo. Dalje, znamo da je već s početka u pustinji dao sustav da žrtvuju žrtve, zahvalnice, okajnice i tako dalje. I pričao je također i o velikom danu pomirenja, kada je veliki svećenik trebao prinijeti žrtvu za sve grijehe toga naroda te godine. I obrazlagao im je sve to skupa da je prorečeno da će doći onaj koji će otkupiti grijeh Izraelov, grijeh čovječanstva. Zasigurno je obrazlagao Izaiju 53. poglavlje gdje je prorečeno kako će Mesija biti odveden ko janje na klanje i da se to mora dogoditi, to u 7. stihu, jer se to mora dogoditi, a u 10. stihu kaže, jer ako prinese život svoj za naknadnicu, vidjet će potomstvo. Ja vjerujem da je Isus Krist polako, imaju dovoljno vremena. Ovo se sve moglo u sat vremena objasniti polako. A znamo kako je Isus govorio. Jednostavno, toplo, razumljivo, je li tako? I on je ovome sigurno pričao. I sigurno ih je podsjetio na Ivana Krstitelja. Što je ono Ivan Krstitelj? Je li prije nego je započela moja služba, prije nego sam ja vas izabrao, oni su sigurno čuli kako Ivan Krstitelj uzviknuo, evo jaganjca Božjega koji oduzima grijeh svijeta. I polako, dakle, on je
obrazlagao sve ove stvari i zato je došao do toga, ja moram ići u Jeruzalem. Ja sam zapravo taj koji će biti mučen, koji će biti razapet, koji će biti umjesto vas. Ja moram ići u Jeruzalem. Ali ja ću treći dan ću uskrsnuti. Međutim, pogledajmo ovdje Petrovu reakciju. Nije to bila samo Petrova reakcija na ovo Isusovo izlaganje. Znači, u 22. stihu. Petar ga povuče na samo i počne ga odvraćati riječima: nek ti Bog bude milostiv, Gospodine. Bože, sačuvaj, tebi se tako što ne smije dogoditi. Što se događa? Događa se jedan od najstrašnijih napada na Isusa. Petar ga, pogledajte, povuče na samo. Pogledajte princip. O tom principu bi mogli drugu propovijed. Povuče ga na samo, odvaja ga od ostalih. I onda mu počinje dobronamjerno savjetovati što bi trebalo. I kaže, počne ga odvraćati riječima. Koje su to riječi? Pogledajte koje su to lijepe riječi. Neka ti Bog bude milostiv. Petar Isusu kaže, neka ti Bog bude milostiv. Milostiv će ti biti ako ti se ništa ne dogodi. Milostiv će ti biti ako ti se ništa loše ne bude dogodilo. Tako ćemo znati da je Bog milostiv. Ako se nešto loše događa u tvome životu, loše okolnosti, e onda ti Bog nije milostiv. I zato on nastavlja dalje. Bože, sačuvaj. Bože, sačuvaj da se tebi nešto loše dogodi. Bože, sačuvaj takvog scenarija. Ej, ovaj scenarij Bog priprema nekoliko tisuća godina. I dođe čovjek jedan sad na pragu ostvarenja ovog scenarija, slijedi zaskoro finale, javlja se neki čovjek koji zna bolje. Neka ti Bog bude milosti, Bože sačuvaj, i poentira ovo ime. Tako što, tebi se ne smije dogoditi. Ne može, ne smije se dogoditi. Tako što, trpjeti. Tako što, tebi se ne smije dogoditi. Biti ubijen. Ne, tako što se tebi ne smije dogoditi. Uskrsnuti treći dan. Tako što, jer spadalo i to, Isus je rekao cjelinu, kaže, tako što se tebi ne smije dogoditi. Pogledajte kako je misao đavolska u sebi podla i kontradiktorna. Kako ju se može prepoznati? U svjetlu istinske riječi Božje. Tako se što tebi ne smije dogoditi, tebi, jer ti takav divan, krasan sin Boži ne zaslužuješ. To je prava pravcata nepravda. Ne smije se dogoditi. Nije u redu. Nije u redu da ti kao sin Boži umreš. Nije u redu da dobri ljudi imaju nevolje. Nije u redu da kršćani budu nepravedno ugroženi. To tako što tebi se ne smije dogoditi. To je naslov ove propovijedi. Tako što se tebi ne smije dogoditi. Ili tako što se meni ne smije dogoditi. Isus prepoznaje što se događa. 23. stih. On se okrenu Petru i reče: Sotono, idi mi s očiju. Ti si sablazan za me, jer tvoje misli nisu Božje, već ljudske. Znači, Sotono, idi mi s očiju. Sotono, obraća se duhu koji je u ovom trenutku zarobio Petra. Zahvatio ga.
Mi znamo da Petar nije bio stalno zahvaćen. Ali u nekom ovom trenutku Petar je bio zarobljen. Njegov um je bio zarobljen. Ovo je bio direktan i podmukli napad na Božji plan. Ne samo za Isusov život, nego zapravo za ono potomstvo po vjeri. Da se presjeće u startu. Zato Isus kaže, ti si, u ovom trenutku, ti si sablazan za me. U jednom drugom prijevodu kaže, ti si spoticaj, kamen spoticanja. Ove dobrohotne Petrove riječi zapravo su sablažnjive. Neko bi rekao onako, pa imao je dobru namjeru. Znamo što riječ Božja govori o dobrim namjerama, a koje nisu centrirane u riječi i misli Božje. I zato Isus kaže, tvoje misli nisu Božje, nego ljudske. Vidite, Isus ovdje ne kaže, tvoje riječi nisu Božje, nego ljudske. Nego tvoje misli nisu Božje, nego ljudske. Zašto? Jer iz Petrovog misaonog unutarnjeg stanja poimanja, shvaćanja, proizišle su ove riječi. Riječi koje izgovaramo, rezoniramo, odgovaramo, nisu samo te riječi. One proizlaze iz jednog dubljeg stava, shvaćanja, misaonog stanja. Isus zato kaže, tvoje misli nisu Božje, nego ljudske. Vidite, ako je Isus sasvim lijepo objašnjavao da mora ići u Jeruzalem, a ovaj čovjek, Petar, čuo to kao lošu vijest, onda je zaista bio u problemu, ali ne samo on. Petrova frekvencija bila u tom trenutku odešena da primi samo signale koje je on htio, ali ne i one koje je Bog htio. Međutim, to nije sve. Prilikom drugog Isusovog proricanja onoga što će biti, to čitamo u sljedećem poglavlju, 17. 22. stih. On isto tu kaže, kad su jednoć nalazili se na okupu Galileji, reče im Isus, sin čovječi, ima biti predan u ruke ljudima, oni će ga ubiti, a on će uskrsnuti treći dan. Vidite, što kaže dalje? To ih vrlo ražalosti. U drugom prijevodu, oni se vrlo ražalosti. Pazite, ovo je drugi put. Sad, nije se nitko javio poput Petra, ne, ne, to se tebi ne smije dogoditi. Sad je nešto drugo. Oni su se ražalostili. Također nisu bili centrirani po Božju. Također njihove misli nisu bile Božje nego ljudske. Zašto? Zato jer ih to vrlo ražalosti. Također nisu čuli da će treći dan uskrsnuti i to je poanta. Bitan je rezultat na kraju utakmice koji traje onda cijelu vječnost. Treći put, sad vidite, idemo prema ovom trećem putu u 20. poglavlju, isto Mateja, iako i u ostalim evanđeljima osim Ivanog ovaj slučaj opisuje. Mi ćemo se zadržati sad na Matejevom, znači 20. poglavlje od 17. stiha. Vidite sad ovo. Pred ulazak u Jeruzalem uze Isus na samo 12-toricu, pa im na putu reče, evo ulazimo u Jeruzalem gdje će sin čovječe biti predan glavarima svećeničkim i književnicima i oni će ga na smrt osuditi i predati poganima da mu se izruguju, bićuju ga i razapnu. Ali će on uskrsnuti treći dan. Međutim, što se događa nakon ovoga? Vrijedno je pročitati sljedeće stihove.
koja je reakcija njihova na sve ovo. Tu negdje se nalazi majka Zebedejevi sinova. To su bili Jakov i Ivan. Ona, kad je ovo čula, bila je tu negdje i ona je ovo čula i kaže, tada pristupi k njemu majka Zebedejevi sinova, bijahu s njom oba njezina sina, pade predan ničice da nešto od njega zamoli. Pogledajte, skrušenosti, poniznosti. On je reče, što želiš? Ona mu odgovori, naredi da ova moja dva sina sjednu u tvom kraljestvu, jedan s tvoje desne, a drugi s tvoje lijeve strane. Pogledajte, u Markom evanđelju, tamo u 10. poglavlju, isto opisuje ovaj treće Isusovo proricanje i tamo spominje kako mu pristupe Jakov i Ivan i kaže ovo isto, što znači da to nije u kolizi jedno s drugim, nego su bili i bila njihova majka koja je molila Isusa, a zapravo su i oni isto njega, istu stvar molili. Pitaju za mjesta, povlaštena mjesta, s lijeva i s desna u Isusovom kraljevstvu. Što se događa? Oni bi sudjelovali u slavi, ali ne bi imali muku prije toga. Jer Isus ovdje kaže u 22. stihu, 20. poglavlja, ne znate što ištete, odgovori Isus, možete li piti kalež koji ću ja piti? Možemo, odgovore mu. Pogledajte kako su ovo rekli, možemo. Znamo mi šta je to kalež. Znamo mi šta to treba proći. Njima je bilo na pameti samo da se dokopaju toga mjesta, lijevo i desno. Možemo mi piti. Reći ćemo sve što trebamo tebi, Isuse, reći, samo da mi dobijemo ono što srce naše hoće. A Isus ovdje dalje nastavlja, ali ne spada name da daje mjesto sa svoje desne ili lijeve strane, ono pripada onima za koje je odredio moj otac. I sad gledajte, kad to čuše desetorica, razljutiše se na dvojicu braće. Zašto? Zašto su se razljutili? Razljutili su se zbog toga što Jakov i Ivan nisu razumjeli Isusove riječi. Ne bih baš rekao. Rekao bih da su se razljutili zato što su Jakov i Ivan mislili da imaju prednost nad njima, pa da oni zauzmu lijevo i desno mjesto. Jer i oni bi. Vidite, oni su se razljutili na njih, ni oni nisu čuli što je Isus rekao o kaležu, o muci koja dolazi prije slave. Isus je o tom kaležu rekao već nakon prvog navještanja smrti i uskrsnuća. U nastavku tamo 16. poglavlja, nakon što je Petru rekao, Sotono, miči mi se s očiju, on nastavlja dalje u 24. stihu. Ako tko hoće ići za mnom, neka se odreče samog sebe, neka uzme svoj križ i slijedi me. Isus govori o kaležu. Ne zato što on sam po sebi ima vrijednost, nego zbog toga što tama hoće obuzeti svjetlo. Zbog toga što Isus Krist točno zna u koji svijet dolazi i on točno zna ako svjetlo bude svjetlilo, da će mrak kazati, daj šta me blještiš, makni se. Isus Krist dobro zna da su ljudi više ljubili tamu nego svjetlo i da će pri tom sudaru svjetla i tame doći do određene konfrontacije.
tu će biti onda muka. Tu će onda trebati popiti kalež koji sljeduje svakoga na njegov način. Isus zapravo kaže, tako se dobija pravi život. Isus kaže, da, bit će muka, ali pazite da to ne budu muke koje meni nisu ugodne. Jer ima ljudi, pa i u kršćanskom svijetu, koji uzvisuju muke same po sebi kao neku vrijednost. A sami su zakuhali, na primjer, muku u svome životu i niz tegoba svojim promašajem, svojim grijehom, svojim neslušanjem Boga, a onda kasnije tražu da im Bog pomogne. Da, Bog je milostiv, ali on hoće, koliko je grijeh, da čovjek to prizna. Isus zapravo kaže, meni nije ugodna muka, ona muka, i ne prati mir, onu muku, ako mislite samo na zemaljske dobiti, koliko god te dobiti ne bile velike, koliko god one bile normalne, ono što bi se u prosjeku reklo, ali ako se svedete na to, samo na to, ako ste dopustili da živite samo na takav način, onda ćete s vremenom sve više biti u muci, u tjeskobi. Sve više će vam smetati ovo i ono. Ako u svome srcu, kao vjernici, ne gajite živu ljubav prema meni, ako ne gajite živu ljubav prema bližnjima svojim, ako se nervirate oko svega i svačega, naravno da ćete biti u muci. Ali na takvu muku ja nisam rekao, kad sam rekao, uzmite svoj križ. Mislio sam na neku drugu muku, na muku koja dolazi zbog toga što mene ljubite, što govorite drugima, što ne možete da ne isijavate moj život. I zasigurno ćete se sudariti sa tim svijetom. Ali ne brinite, ja sam već molio za vas da vas Otac moj sačuva od zloga. Ne od nevolja, nego od zloga. Meni je ugodna ona muka kroz koju prolazite, a koja je plod slušanja i vršenja moje riječi. Ugodna mi je ona muka kroz koju prolazite jer čuvate svoje srce čistim. Jer niste bojažljivi, jer se ne sramite mene osvjedočiti za moje ime. Ovi učenici su u ovom trenutku slabo čuli. U redu, Duh Sveti još nije sišao. Ali svejedno, ovo je poruka i nama. Ima, pri kraju, ima jedna šala. Možda je istinita, možda nije ni važna. Neki od vas znaju, pričali smo jednom tu šalu kratku o babi i didu, kad je baba koja ima 80 godina poslala svoga muža didu koji ima 85 godina, a bio je još koliko toliko u snazi, u dućan kupiti kruh i mlijeko. Dida, ajde u dućan kupi kruh i mlijeko, zapamti dvije stvari, kruh i mlijeko. Dobro, baba, dobro. I ode dida i vraća se i u ruci nosi četkicu za zube. Baba se vata za glavu i kaže, ajme dida, pa rekla sam ti dvije stvari, di je pasta dida? Ej. Ovi učenici nisu imali previše godina da je već njihov um atrofirao i da se događale te neke stvari za koje nisu odgovorni. Oni su čuli
jako dobro svojim fizičkim ušima cijeli sadržaj su jako dobro čuli. Jer je Isus jako lijepo i polako objašnjavao. Nije pričao o muci tri dana, a uskrsnuće spomenuo jednom rečenicom onako kao nešto usputno. Zasigurno je pričao i o slavi. Jer ako pratimo riječ Božju, tamo u Mateju, ovo 16. poglavlje, kad je rekao tko hoće ići za mnom, neka uzme. I nakon svega toga skupa, on odvlači Petra, Jakova, Ivana na onu goru i tamo im se prikazuje u svom svjetlu. Daje im da vidu dio te slave. Kako će to biti? Znači, Isus Krist nije propustio ništa reći. Dakle, njihove uši, fizičke uši, sve su jako lijepo čule. Međutim, mi imamo i duhovno tijelo. Njihove duhovne uši čule su samo ono što im je odgovaralo, a ono što im nije odgovaralo su prečuli. Ili su bili ispunjeni svojim nekim mislima, svojom vizijom Boga, svojom vizijom Krista. Nisu htjeli prihvatiti ono što je on rekao o sebi, ono što je riječ Božja govorila, nego su slušali i okolinu. A okolina kaže, dolazi Mesija koji će nas spasiti od rimske čizme, dolazi Mesija koji će nas povesti, koji će obnoviti Davidovo kraljestvo i tako dalje. Taj Mesija liječi ovoga, liječi onoga. Kakva muka. Nije važno što svijet kaže, a mi upijamo. Ako ništa drugo, ono podsvjesno. I ako nismo budni, ako nismo trezveni, ako nismo u riječi, ako nismo u molitvi, bit ćemo kao i ovi učenici, da ćemo previdjeti neke važne stvari za naš život. Sotona svakoga od nas želi odvući na stranu, sa strane, i reći, hajde, moli se da ti Bog bude milostiv. Pazite, moli se da ti Bog bude milostiv. Ali na što on misli? Moli se da te Bog zaštiti. Da te Bog zaštiti od svake nevolje. Da te Bog zaštiti od trpnje. Jer to se Bogu ne sviđa. I moli se da Bog bude milostiv tvome djetetu, tvome prijatelju, da ga zaštiti, da ga ništa, da mu se ne dogodi ništa loše. I gledajte sad ovo. A što ako Bog usliši tu molitvu? A što ako Bog usliši tu molitvu da se tebi, da se tvojim dragima ništa loše ne dogodi, a na primjer neki od njih su nevjernici. A zamislite da Bog to usliši zaista, da im se nikad ništa loše ne dogodi. Hoće li ih to dovući, približiti Kristu? Neko rekao, pazimo što molimo. Moglo bi se mogao zaista to uslišiti. Dakle, drage braće i sestre, Isus Krist govori lijepo, govori jednostavno i govori snažno. Svi smo mi, vidjeli smo po onom početnom eksperimentu, takvi da čujemo jednu stvar. Možda ne ta stvar ostala od negdje. Možda se to pričalo već tri puta Isus proricao svoju smrt i nije se dodavalo i u svoje uskrsnuće. Pa ne to negdje ostalo. I vidite kako mi reagiramo o nekakvim obrascima. Jer poanta je da je on treći dan uzišao
i da svi oni koji vjeruju u njega, u njegovo ime, koji mu predaju svoj život, koji mu dođu raskajana, ponizna srca, i oni će uskrsnuti. Dobra vijest, zar ne? I na ovoj zemlji, ovoga jutra, ili drugim danima gdje se propovijeda ova vijest, su mjesta posebno dragocjena stvoritelju svemira. Kako je dobro, kad otvaramo ovu riječ, moliti gospodina da nas centrira, da naše duhovne uši čuju ono što je on točno rekao, a ne da to prečujemo i uzmemo neki odjeljak. Na primjer, evo sad ću kazati ovo. Evo, na primjer, piše u Efežanima 4. poglavlje 25. stih. Kaže, nikakva ružna riječ neka ne izlazi iz vaših usta, nego samo korisna za izgradnju gdje je potrebno da iskaže dobročinstvo slušateljima. A tebi misao je stvarno onaj kako govori. Jel? Šta to znači? To znači da je zli uzeo te negdje sa strane i šapnuo, vidi kako on je takav, nisi ti takav. Ili dalje, kaže, neka se ukloni od vas svaka vrsta gorčine, gnjeva, srdžbe, vike i psovke. Aha, kako ona samo viče. Znači, zli uzima sa strane i kaže, vidi kako ona samo viče. A što je s ovim gnjevom koji je u tvome srcu? Draga braći i sestre, jasno nam je svima, Bog je divan. I on želi da mi čujemo ono što on govori. Točno čujem što on govori, da se obraća nama. Ono što oko čujemo, oko nas, provjeravajmo kroz misao i riječ Božju. U suprotnome, zakonitost je takva da će taj prostor u našem srcu zauzimati misao ljudska ili misao koju je Isus u Petru kvalificirao kao sotonskom. Bez pardona. Iako mu je Petar bio jako, jako drag. I mi u našoj međusobnoj komunikaciji trebamo prepoznavati ono što je Božje, ono što je ljudsko, ono što je vražije. I spram toga se u svom životu ponijeti, ali isto tako prepoznavati kod naših dragih braće, sestara i s ljubavlju Božjom ne vitlati. S ljubavlju Božjom reagirati i skrenuti na misao Božju. Da bi uistinu bili blagoslovni, da bi naš put bio popločan ne samo dobrim namjerama, nego vodstvom Duha Svetoga. Ako je u zdravlju, u zdravlju. Ako je u bolesti, u bolesti. Neka bude volja tvoja. Jer ti si Krist, Sin Boga živoga, ti si onaj koji je umro za me, ti si onaj koji je uskrsnuo, ti si onaj koji me vodi prema slavi svojoj. Amen.